Poštovani, čast mi je pozdraviti vas na početku završne konferencije projekta Agroškolski kurikulum do suvremenih sadržaja i metoda u studijskoj produkciji. Velikog projekta koji smo različitim aktivnostima nakon godinu dana priveli kraju. Danas ćemo se ukratko prisjetiti tih aktivnosti. Čut ćemo iskustva i ocjene svih uključenih sudionika, škole nositelja projekta i škole partnera, naših partnera i stručnih udruga i sveučilišta. Dobar dan svima. Kao što je u uvodu rečeno, još jedan put pozdravljam dragi kolege i partnere. Međutim, zadovoljstvo mi je pozdraviti i goste koji nisu baš svaki dan ovdje, ali u zadnje vrijeme sve češće. Pa pozdravio bih gospodina Alena Kišića, zamjenika župana Varaždinske županije. Drago mi je da ste došli. Jasenko Budinski ispred Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Gospođu Snježanu Marciju, direktoricu Hrvatske gospodarske komore. I najbitnije sudionike, to su učenici i nastavnici koji su bili uključeni u ove sve aktivnosti koje su provedene u sklopu ovog projekta. Današnja završna konferencija, znači projekt traje još nekoliko dana službeno, ima za cilj da ukratko probamo napraviti jedan presjek ili rezime svih aktivnosti koje su bile provedene. Evo, kolega Bin je stigao, pa će on taj dio raditi. Ja ću samo u uvodnom dijelu možda vrlo kratko nešto što mislim da nam je bitno i važno. Pitanje je ili kako ili zašto je nastao ovaj projekt. Nastao je isto kao i svi drugi. Znači, htjeli smo i u školi, a to se vidi i ovdje na nivou županije i tako dalje, jedna proaktivnost, htjeli smo nešto napraviti da u školi nam bude bolje, da učenici imaju bolje uvjete i da se dogodi nešto dobro. Mislim da smo u tome uspjeli. Projekti su nam vrlo bitni, vrlo važni, cijelo vrijeme to naglašavamo, zato što oni znače nekoliko stvari. Prije svega, kad radite projekt, onda vam treba tim, ne možete ga napraviti sami, jedan čovjek ne može to uraditi sam. Bitni su nam ovdje rezultati, kao što sam rekao, mislim da je osim ovog novčanog iznosa vrlo, vrlo velika vrijednost ovog projekta i za našu školu, a nadam se isto tako i za partnerske institucije koje su nam sudjelovale u ovom projektu. Još jedan put zašto? Zato što mi kao škola, županija, a ja bih rekao da to ima veze i sa državnim nivom, imamo samo jedan jedini izbor. A to je da budemo izvrsni i to je da budemo bolji u nečemu od drugih. Uspješno smo priveli ovaj naš veliki projekt kraju. Kao prvo ja bih zahvalio i svim nastavnicima obje škole, svim predavačima, vodstvu škole i dakle svima onima koji su bili uključeni u projekt. Zapravo bez vas ne bi mogli nikako ovo realizirati. Mislim da je korist ogromna. Dakle, na početku projekta smo proveli jedno dubinsko istraživanje. S obzirom da se ovaj naš projekt vezao u zanimanje, strukovno zanimanje medicinskog tehničara, onda smo proveli anketiranje zapravo poslodavaca da vidimo da li uopće poslodavci i znaju za to naše zanimanje medicinskog tehničara. Rezultate smo dobili dosta, da tako velim, loše, no između ostalog i ovaj projekt je pokazao jedan dobar smjer i da su poslodavci sad već, evo nakon par mjeseci provedbe projekta, počeli zapravo polako se zainteresirati za ovo zanimanje i mislim da će naredne generacije, ako ne i ove, imati izuzetno veliku korist od samog ovog projekta. Što se tiče aktivnosti 2, to je zapravo bila i najveća aktivnost. Ona je bila vezana uz stručnu edukaciju nastavnika i prve aktivnosti su zapravo bile točno prije godinu dana, zapravo malo manje, gdje smo zapravo educirali sve nastavnike koji su bili iz obje škole predviđeni za edukaciju. 16 nastavnika je polazilo edukacije od praktički pripreme televizijskih emisija, dokumentarnih filmova, od produkcije i postprodukcije.
Ovdje ćete moći vidjeti da kada smo u ovoj aktivnosti nabavili i opremu bez koje naravno ne bi mogli ostvariti ništa od navedenog. Nabavili smo suvremene montaže, 12 računala, nabavili smo rasvjetu za naš studio i nabavili smo bežični mikrofonski sustav. Ostatak opreme smo u sklopu spomenutog projekta Centra izvrsnosti hrvatskog jezika nabavili uz potporu Varaždinske županije i škole. Evo, ovdje su slike, par opreme studija, dakle, mikrofoni. I evo, spomenuto stručno usavršavanje nastavnika, dakle, zapravo je cijela priča podijeljena u tri modula. Prvi modul, modul predprodukcije, gdje je zadatak zapravo unaprijediti, gdje je bio zadatak unaprijediti profesionalne kompetencije nastavnika. Preko 100 sati smo odradili radionica, što je izuzetno puno, s obzirom da smo uz projekt morali i redovno raditi u nastavnom procesu. Kao što sam rekao u uvodu, moje mišljenje i mišljenje nastavnika elektrostrojarske škole da smo napravili dobar posao, s obzirom da smo imali vrlo, vrlo kvalitetne partnere u tom projektu, ja bih volio da i oni ili da nam svatko od partnera kaže svoje viđenje, vidjeli ste o čemu se ovdje godinu dana radilo, kako su doživjeli i vidjeli ovaj projekt. Ja molim kolegicu Božicu Šarić, ravnateljicu Šudi Go, škola za umjetnost, dizajn i grafičko. Dobar dan svima. Dakle, Šudi Go, škola za umjetnost, dizajn, grafiku i Jožiću Zabok. Malo je poduži naziv, ali mi smo već naviknuli. Pa evo, nekako smo se našli tu skraćenicu Šudi Go. I tamo u Krapinsko-zagorskoj županiji svi nas više manje poznaju pod tim nazivom. Pa evo, kolega Kos je završio, hvala svima, pa ja ću isto tako početi sa jednim velikim hvala. Svakako bila je privilegija biti partner u ovom projektu, surađivati s prijateljim ljudima škole prijavitelja i isto tako ostalim partnerima. U svakom slučaju projekt je bio benefit za našu školu i svojevrstan nastavak projekta koji smo prethodno realizirali u 11. 12. godini, koji se također vezao za sektor grafičke tehnologije i audiovizualnog oblikovanja, odnosno za medijske tehničare. Ono što bih posebno istaknula je svakako prednost koju su profesori koji su sudjelovali u projektu imali, a to je jedan oblik timskog rada koji je u svakom slučaju učvrstio njihove kompetencije za rad s učenicima. Niz vrlo kompleksnih i konstruktivnih predavanja, radionica, različitih oblika učenja i poučavanja. Upravo ono što je bitno da mi profesori prosljeđujemo i radimo dalje s učenicima. Predavačka nastava je out. Definitivno trebamo ići novim metodama rada i to je nešto što se sigurno dobivalo kroz ovaj jednogodišnji projekt. Od različitih webinara, radionica, dislocirane nastave i tako dalje. Sve je to jedna prednost koju su dobili naši profesori i kojima će to svakako pomoći u radu s učenicima i daljnjem razvijanju njihovih kompetencija. Evo, ja bih se zahvalila u ime svih profesora za sudjelovanje, odnosno mogućnost sudjelovanja u ovom projektu. I nadam se da će u buduće biti evo, novih aktivnosti, novih projekata gdje ćemo i dalje surađivati. Hvala. Kolegica Božića je rekla jednu vrlo, vrlo bitnu stvar. Mislim da se u ovom projektu nije uopće vidjela razlika između toga tko je tu sad nositelj, tko su partneri. Mi smo svi bili jednako, ja bih rekao ovako, vrijedni ili jednako smo se angažirali, zato je taj projekt toliko dobro uspio. Evo, molim bih gospodina dekana veleučilišta Bern da nam on iz visokoškolske perspektive kaže kako su oni doživjeli projekt. Hvala lijepo, poštovane kolegice i kolege, želim vam dobar dan i želim vas pozdraviti u ime svih studentica i studenta kao i profesora i profesorica veleučilišta Bern.
Kad smo imali prvu poslovnu konferenciju, tada smo otprilike opisali kako smo se mi našli, dakle, učešće na tom projektu, dakle, zahvaljujući ravnatelju POS-u i njegovim suradnicima, mi smo se u vrlo kratkom vremenu dogovorili da postanemo partner u ovom projektu, jer smo prije svega primijetili jedan izniman entuzijazam koji je postojao kod nositelja projekta, a s obzirom da mi gajimo taj entuzijazam i na veličju Štoven, jako brzo smo se dogovorili. Kad dođete do kraja ovog projekta, kad vidite sve ove aktivnosti koje su uspješno završene, osjeća čovjek veliko zadovoljstvo. Ali moram reći, čini mi se da oni koji su participirali u projektu možda osjećaju malu tugu. I to zato što je projekt završio, jer je proizveo, čini mi se, puno različitih modela, obrazaca, formata, ne samo za poučavanje, nego i onih koji su doveli do različitih iskustava i proširivanja znanja prije svega nastavnicima, koji će onda kroz ta znanja biti nastavnici koji će prenositi učenicima upravo ta nova znanja, nova iskustva, nove modele i to, ja bih rekao, u području industrije koja je izrazito dinamična i koja se izrazito razvija. Veleučilište Vern kao visokoobrazovna ustanova također izražava zadovoljstvo što smo sudjelovali u projektu i što smo mogli ponuditi i naše nastavnice u tom projektu, ali isto tako i naše prostore za provođenje samog projekta, a posebno mislim da je zadovoljstvo bilo veliko biti na Visu, osim što je lijepo vrijeme, jedan od pretpostavki da se tamo čovjek dobro osjeća, mislim da su i naši prostori tamo takvi da nekako uz obalu držati nastavu, sudjelovati u projektima, razvijati projekte, ja mislim da je to dodatna motivacija za svakog. Mi smo na Veliču Student od početka ovoga projekta uspjeli, tad sam najavio, a među vremenu smo uspjeli dobiti dopusnicu za jedan novi studijski program koji mi se čini se jako dobro uključuje u ovu cijelu priču, to je filmsko, televizijsko i multimedijsko oblikovanje. Dakle, program koji povezuje umjetničko, producentsko i poslovno znanje, jer smatramo da osim tog umjetničkog, izuzetno je bitno da se uobliči kompletna kompetencija i poslovnim, ali i producentskim u tome području, tako da vjerujem da će i dio učenika iz ove škole s ovim znanjima koje dobiva jednog dana se odlučiti i za studij na Veleučilištu Bern. Tu postoje još neke poveznice između ovih škola koje su sudjelovale. Dakle, kolegica Klara Lisac je završila Šudigo, a danas je djelatnica na Veleučilištu Vern, bila je u tom projektu. Ovdje je prisutni zamjenik župana, Alen Kišić je također alumni Verna, isto tako predavač na Veleučilištu Vern, tako da mislim da postoje mnogobrojne veze koje također možemo u budućnosti iskoristiti i za buduće projekte. Dakle, mi smo kao Veleučilište Vern apsolutno otvoreni za sve moguće projekte koji mogu pridonijeti razvoju različitih sposobnosti i kompetencija bilo koga u sustavu obrazovanja, dakle po vertikali od osnovnog, srednjoškolskog i do sveučilišnog obrazovanja. U tom smislu vjerujem da će biti prilike i sudjelovati u sličnim projektima u budućnosti. Hvala vam lijepo i još jednom čestitam na uspjehu u izvođenju ovog projekta. Kolega Nebojša, on je bio egzekutor, bi rekli izvođač nekih scena i edukacija, Nebojša, možda to je dio. Kad se izborim s mikrofonom. Evo, pozdrav još jedan svima. Jako mi je drago vidjeti vas opet. Neki od vas, rastali smo se nedavno prije desetak dana na Visu. Proveli smo dosta intenzivnog vremena zajedno radeći na filmovima, tako da mogu reći da ja nekako se već osjećam ovdje kao kod kuće i da mi je čak malo i žao što projekt završava, iako se nadam da se time neće završiti naše druženje, da ćemo u budućnosti imati priliku nešto raditi zajedno. Što se tiče samog projekta, ja ne znam ili ćemo gledati trailere, Tibore, sada. Da, ja mislim da više od svega o rezultatima i procesu rada reći će sami ti traileri koji su napravljeni, koji su po meni iznimno uspješni i oni su zametak nekih budućih filmova koji se isto nadam da će učenici dovršiti.
ovaj projekt je bio vrlo ambiciozno, rekao bih, zamišljen, pa je i udruga Restart postavila ljestvicu prilično visoko i zapravo smo motivirali i profesore na edukacijama, pa i učenike na VIS-u da rade nešto što možda čak i izlazi iznad onog što se očekuje od programa medijskog tehničara, to je da stvore sami svoje prave male dokumentarne filmove, što je po meni možda i najvrhunac filmske umjetnosti kada je dokumentarni film dobar. A jako mi je drago da su i profesori i učenici na taj izazov odgovorili i više nego entuzijastično i zapravo su pokazali da su već dorasli takvim zadacima. Tako da, eto, mogu samo reći da je po meni projekt uspio iznad, čak iznad mojih očekivanja i veselim se tome što nam dolaze generacije učenika, među kojima će sigurno biti neki moji i naši budući suradnici, tako da, eto. Hvala svima još jednom i sad ćemo gledati trailer. Čuli smo partije, međutim ja bih volio, s obzirom da ovdje imamo predstavnike i županije i Zavoda za zapošljavanje i tako dalje, ja bih prvo molio evo gospodina Alena Kišića, čuli ste da je bio i student i predavač Verna, županija potiče tu izvrsnost, pa da nam možda i on kaže kako je vidio i kako je doživio ovaj projekt. Hvala lijepo. Ja moram reći da sam sad u situaciji u kojoj političari najmanje vole da sam u sukobu interesa. S obzirom da mi je to poštovani dekan, pa onda moram paziti što govorim, ali naravno da ne moram paziti jer o ovome zapravo mogu samo pozitivno govoriti, tako da što god kažem, ne mogu što kažem, Dalmatinci ne mogu faliti. Pa, meni je ovo strahovito drag projekt i zapravo, opisno kažu, podijeljen ili dvojake osjećaje, meni su trojake osjećaje i sva tri su mi u pozitivnom smjeru. Prvo, tu je naš MEC, kako ga zovemo, naša elektrostrojarska škola, zaista jedna rodonska škola i u još jednom europskom projektu, ovo su zapravo u našoj županiji zadnjih 15 dana, ja zovem dani završnih konferencije. Mi smo kroz ovaj ESF poziv imali 8 prijavljenih projekata i svih 8 je prošlo. I tu smo zaista raritet u Hrvatskoj što se tiče županijskih škola, čiji su županije osnivači. I kao što je rekao ravnatelj Kos, mi smo bolji ili, ja bih rekao ono od Rusova, možda nismo bolji, ali smo drugačiji. A mi smo i drugačiji i bolji. Drugačiji jer smo se na vrijeme pripremili za to i zaista imamo vrlo kvalitetne ravnatelje škola i njima suradnike koji guraju te projekte, a s druge strane bolje jer evo, statistički možemo to reći, samo tih 8 projekata je otprilike 15 milijuna kuna dodane vrijednosti, nazovimo tako, za Varaždinsku županiju, za naše škole. A ono što je još bitnije, to nije samo ta financijska komponenta, recimo primjerice ovog projekta koja traje godinu dana, nego mi imamo tu itekako održivost projekta. I svi ovi kolege, predavači, nastavnici koji su prošli ovu edukaciju će to dugo, dugo godina prenositi na sve sljedeće generacije učenika ove škole. Isto tako sva ova oprema koja je nabavljena će se dugo, dugo godina koristiti, a osobito u ovakvom jednom segmentu medijske produkcije gdje vi zapravo ako ne pratite trendove u smislu opreme, u smislu trendova koje nudi tržište, zapravo kroz nekoliko godina ste već zastarjeli. Tako da, sve čestitke elektrostrojarskoj školi, oni su zaista jedna od perjanica u Hrvatskoj, usudit ću se reći što se tiče ovakvih projekata, ali ne samo dobivanja projekata, nego isto tako jedne profesionalnosti, udrživanja projekata, siguran sam da se to, evo, sva tri ostala partnera mogu složiti sam. Druga stvar podijeljenog osjećaja pozitivnog je činjenica da je tu Vern koji je meni osobno, ja vam smijem privatno govoriti, je zaista obilježio život. Prvi fakultet koji sam diplomirao je bio Vern i danas kada tamo i predajem s neke druge strane, zaista je prema Vernu jako gajim lijepe osjećaje i ne samo zbog toga što sam diplomirao tamo što predam, nego Vern je zaista jedna vrlo, vrlo pozitivna i kvalitetna priča koja je u hrvatskom akademskom prostoru jako potrebna. I zato je dobro da se u ovakav projekt, koji je uglavnom evo, na bazi srednje škole, odnosno dvije srednje škole, jedne udruge koja se zaista bavi segmentom, da se uključi i Vern i daje taj jedan akademski štih i akademsku notu. I to ja bih rekao jednu suvremenu akademsku notu, jer mislim da i neki fakulteti, kao što i zovu državni, ne mogu u tom segmentu to pratiti ono što Vern radi.
I treća stvar, ja predajem na polju informacijskih i komunikacijskih znanosti, grano odnosi s javnošću, dakle ovo je nešto što je tu negdje kod mene, tako da iz te strane imam simpatije, s obzirom da je nešto što je baš namijenjeno onome što bi ja možda sutra trebao predavati i možda nekog od kolega koji su prošli ovo danas sutra kao studenta. Ja hvala vam još jednom svima na ovom krasnom projektu. Siguran sam da će on imati održivost, a ja mogu obećati s ove političke strane da ću se svakako potruditi da ovo nije zadnji projekt u kojem će sudjelovati VEN i elektrostrojarska škola, a naravno i ostali partneri. Hvala vam. Ja sam siguran da nakon svih ovih edukacija i svih ovih znanja koje su dobili naši nastavnici, da oni sigurno neće završiti na Zavodu za zapošljavanje. Vjerujem isto tako i učenici. Ovo dobili su stvarno kvalitetna znanja. Možete, gospođu Jasenku Komutinski, pročelnicu Zavoda za zapošljavanje, da nam ona možda kaže svoje gledište kako ste vidjeli ovo. Pa eto, bila sam na početnoj konferenciji i već mi se tada svidio ovaj pristup. Samo bih htjela naglasiti da je Zavod za zapošljavanje institucija koja prati i izvještava o stanju na tržištu rada. Nije važno da puno djece upiše ovaj program, nego je važno da upišu oni ljudi koji se zaista sa takvim područjem žele baviti, a ako vam škola i zahvaljujući ovakvim projektima neprekidno radi na usavršavanju nastave, jer nijedan nastavni plan program nije statičan, on se mora razvijati i dograđivati u skladu sa promjenama u okruženju. Bilo da su to promjene u tehnici, tehnologiji, u očekivanju javnosti od onoga što mi moramo raditi i naravno izuzetno puno raditi na kvaliteti. Sigurna sam da ovakav projekt i ovakav program nosi jednu novu dimenziju i novu kvalitetu. Stotinu učenika koji bi završili multimediju neće naći mjesto na tržištu rada, ali 20 ili 25 kvalitetnih koji planiraju nastaviti dalje školovanje, bilo na Vernu ili na nekom drugom studiju dizajna, na televiziji i slično. I sami znate da imamo dosta ograničenja u zapošljavanju vezano uz novine, novinare, ono što gospodin Kišić veli, ne znam, danas više nemate one koji prate direktore i slično, dakle tu imamo nekakvu malu stagnaciju. Ali budite kvalitetni, budite dobri, škola vam omogućava razvoj programa, slijedite sve to, učite i sigurno ćete naći mjesto na tržištu rada. Često puta ljudi znaju reći zapošljavaju se po vezi. Ne, zapošljavaju se dobri, kvalitetni, oni koji uče i oni koji uvijek idu napred. Škola vam to omogućava, iskoristite tu priliku i sigurno ćete naći svoje mjesto i na fakultetu i na tržištu. Eto, čestitam školi, zaista je sve bilo po onom što sam vidjela obećavajuće. Gospodarske komore, škola razvija dobru suradnju sa gospodarstvom, tako da vjerujem da ćemo i dalje nastaviti. Hvala vam na ovom pozivu i svaki put kad dolazim u ove prostorije, na vratima se pitam kje me sad unutra čeka. Svaki put me iznenadite s novim, boljim projektima, programima, radovima, suradnjom. Ovaj timski rad, škole, Verna, udruga zajedno, proizašen je jednim prekrasnim, prekrasnim projektom. Suradnja između komore i škole jedno vrijeme je bila intenzivnija, sad je malo popustila. Ja vidim da ima tu puno tema, ima puno prostora da ponovo obnovimo tu suradnju, jer smo izuzetno ljubomorni na ovako uspješnu školu i uspješne rezultate koje tu se postižaju. Hvala vam svima na tako prekrasnom projektu i tako divnoj suradnji i tako dobrom primjeru kako se treba ponašati i kako treba raditi. I čestitam vam na svemu i želim još puno uspjeha. I za kraj prije nego vidimo ove trailere, nastavnici elektrostrojarske škole, ja sam sve rekli, jedno bi molio još samo evo iz prve ruke gospođu Ružu iz škole Zabor. Ovo je sasvim pripremljeno. Kako su nastavnici doživjeli projekt? Pa mislim, ono što mogu reći prvo u svoje osobno ime, sretna sam što sam mogla sudjelovati u ovakvom projektu.
Isto tako mislim da to dijele svi profesori koji su sudjelovali ispred Šudiga, a isto tako i ispred Varaždinske škole. Mislim da smo ostvarili jako lijepu suradnju. Da će se suradnja nastaviti i između nekih kolega i nadalje, bez obzira na projekte. Ja se nadam da ćemo nastaviti što se tiče projekta suradnju, ali benefit svega je što smo evo kroz ovu godinu dana super surađivali, što mislim da nitko ne žali niti minute uloženog truda i dolaska u Varaždin, a isto tako i kolega iz Varaždina kad su morali dolaziti u Zabor. Da smo sretni što smo radili sa vrhunskim stručnjacima. Evo, zahvaljujem se kolegama koji su ovdje, profesoru i ovog svi suradnicima, znači i iz udruge Restart, i evo Robertu, i vidim kolegu Fulira koji je također fantastično odradio s nama radionice. Ono što bi rekla, što se meni osobno činilo jako benefit svega, što su nam u tim radionicama dobili smo njihova osobna iskustva koja su stekli svojim radom, što se ne može naći ni u kojim knjigama, ni u kojim brošurama, ni u literaturi. Znači, to su stvari koje su nam doista prenijeli u najboljem svjetlu, a isto tako mislim da ćemo mi svi koji smo sudjelovali u radionicama i radu moći to prenijeti, taj način rada i na naše učenike, odnosno u radu se njima. Isto tako, htjela bih reći da ovaj način rada koji smo imali na Visu je poseban, jer evo ja osobno sam prvi puta sudjelovala u takvom načinu i mislim da i učenici, a i mi svi profesori smo mogli svi zajedno naučiti jedni od drugih i na radu komunikaciji, a isto tako na radu koji evo smo dobili od udruge Restart. Ja se ispričavam, malo sam uzbuđena oko svega ovoga, mislim da veliki je benefit, meni je osobno jako kako žao što je projekt završio i mislim da će nam nedostajati ovog intenzivne aktivnosti, jer doista smo bili ovih godinu dana u velikoj žurbi, svi skupa, u velikim organizacijskim, jer doista mislim ono što moram spomenuti, mi smo morali i raditi redovno našu nastavu u sve ove projekte koje smo radili i mislim da je to sve bilo dodatno i da nitko od nas ne želi ponavljati minute. Mislim da kolege iz Varaždina dijele isto mišljenje. Evo, hvala. Hvala svima koji ste se uključili u zanimljivu diskusiju. Pozivam sada, dragi goste, da se prebace u publiku i uživaju u prijenosu. Dobar dan, moje ime je Luka Horvat, a kolegica do mene je Ana Marija Pokos. Pozdrav iz studija MEC televizije. Mi smo učenici 3. G razreda Elektrostrojarske škole Varaždin koje su sudjelovali u projektu koji danas završava. Europski socijalni fond financiraju nabavu najsuvremenije opreme za studio prve školske televizije u Republici Hrvatskoj. Time smo studio opremili i LED rasvjetom te bežičnim mikrofonskim sustavom. U sklopu projekta nabavljeno je 12 računala za videomontažu koja su osim za educiranje učenika korištena i za educiranje profesora. Svako jutro bude se ribari, tako smo se probudili i mi da snimimo našeg karizmatičnog ribara Kalamberu. Pa pogledajte najavu za njegovu priču. Gdje ti muka? Gdje ti slabo, pitan te? To se usadi u žile. Nemo što izvaditi, ne ide to ovako. To je ovisnost, to je ka kocka, to je ka droga, to je... Nema šanse, meni otac bio zaražen sa morom.
on je u Splitu, umira, bio je puno slabo i umrao, mirno je umrao. Nije htio u Splitu umriti, jednostavno. Udrija je u kraj, nije više moga nigdje, nisam moga lići. More. Jebi ga. Ja mislim da ja imam u žilama sigurno 2 žlice soli. Učenici su dokazali da se ozbiljne teme mogu prikazati i na komičan način. Pogledajte koja su sve vrata otvarali da bi istražili bunkere na otoku Visu. Grupa avanturista. Istriček gora. Želim vam prikazati tunele koje vode do... terenu. Maknite ga! Koji vode do tajnih i mračnih tajna otoka Visa. Pratite ih kroz avanturu zanimljivih razgovora. Kako je vojska Viša ne spasila od punica? Ovdje je bio veliki garnizon, pune oficira i podoficira. I oni su izvukli iz Visa okolo 90 djevojki. Vrata, priroda, još vrata, vode i... Vrata i vode i još vrata. Vrata! Čekajte, jel to mene ne... Priču starih viških kuća ispričat će vam sljedeći trailer. Viška povijest je jako zanimljiva i strašno slojevita. Nema ko tu nije bio. Od 2000. godine prije nove ere, kad su tu bili Iliri, do jedne od najvećih svjetskih civilizacija, to su Grci. Ove kuće su sagrađene na način da su povezane etažno sa gredama i drvenim podovima. Evo vidite, ova naša kuća, ova moja gdje sam ja, to je napravljeno, mi kažemo fuge. To se pravilo i to kada se crtalo, vidite. Nije kamen okruga ili kvadrat. Predrasude su svuda oko nas i teško ih je iskorijeniti. Pogledajte dvoje mladih i simpatičnih ljudi, diskriminiranih jer su drugačiji. Taj pokret, taj ples koji radim svakodnevno u dvorani na pozornici, da, to je moja apoteka, meditacija i praksa. To je moja vjeroispovijest, moje ja i moja cjelovitost. Tamo gdje sam zaista cio. Avec mes souvenirs,
j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours. Nikad problema s tim do 7. 8. razreda, kad je, znači, dolazi do izražaja čak i seksualna je, potreba, znači maštanje o tome kako to izgleda i što je to, tad sam stvarno osvijestio da možda čak imam i problem s obzirom gdje sam. Partnera je teško pronaći zbog toga što ja sam otvorena, a većina njih je zatvorena. I sad je, tu već dolazi do problema, jer zašto bi ja bio u ormaru s njima ako se meni u ormaru ne abitava? Mislim, ja sam hrabar i želim biti van. Drugačija sam jer sam muslimanka. Jer njima sam taj pojam da oni znaju da nisam dio njih, njima to dosta utječe na njih i na njihovo ponašanje. Ima nekih ljudi koje, znači 20 godina prolazim pored njih u trgovini, živim blizu njih, ali nikad mi nisu rekli niti dobar dan, niti odgovore na moj pozdrav, niti ništa. Praktički na Visu možete naći osobe koje vas zbog toga što niste odavde gledaju drugačije, ali imate i oni koji vam daju potporu i koje jednostavno ne žele da se vi osjećate išta drugačije od drugih. Dosta ovog svega, eventualno što bi mi moglo uskladiti kad se sjetim gore placa gdje smo bili, gdje smo provodili ljeta i sve to, to bi se mogla sjetiti svega toga, ali opet to je više vezano za moju obitelj. Ko bi rekao da naš profesor matematike Miroslav Smuđ ima u sebi i glumačku stranu? Našeg podvodnog profesora pogledajte kako istražuje drugi svijet. To je kao da ulaziš u drugi svijet. Zabrinut. Ne znam na koju dubinu ćemo se spustiti, to me to onako vuče da iskusim nešto novo. Volim plivati, volim roniti od malena. Da ne bi ispalo da su samo učenici radili, pogledajte trailer za film naših profesora. Poviješki pomalo, film o amaterskom kazalištu Ranko Marinković.
kazalište, tu bi trebalo biti. Pa tu je unutra radovi su, tu ćeš ići. Zaključeno. Ma gledaj, to je sve skeles. A možda s druge strane ulaz? Ne, piše 29. Ajde da zovi ti. Da nas primi, hej. Ajde ga nazovi. Čovjeka, pa da. A da mi je zna ko pravi ovako tisne kapsule. Lijepo sam je da, i dužino i širino. Ko smeta sada, bogati? Alo? Halo? Ko smeta? Opet ovi Varaždinci, Marine, šta ćemo s njima? Hoćemo ih pusti gore? Dalje, pivo i čavape. Pivo i čavape. Ako ste za pivo i čavape, dođite gore, a molite sami pripremiti. Pa, neka im govori. Halo? Lenko? Lenko, gdje ste? Evo, gore. A, evo ga. Ej, pa kamo da idemo? Pa tu gore za stepenice, skroz na vrh. Kad... Ali sve je zakrčeno. Ma ne, tamo je zakrčeno, tamo se radi, nego gore u za stepenice pa do kraja. Dobro, stižemo. Tijelo uronjeno u strah. Prividno gubi na smrtnosti onoliko koliko teži istisnuti strah. Eureka! Bilo je ovo javljanje iz studija MEC televizije. Hvala i doviđenja. Hvala vam već jednom svima. Druženje nastavljamo u školskom restoranu Elektron. Do sljedećeg zajedničkog projekta nadamo se uskoro. Sve vas srdečno pozdravljam. Na kraju. Drugi, da.